veliki interes javnosti. Meni je jako drago obavijestiti javnost kako smo mi konačno prikupili sve podatke o odlukama jedinica lokalne samouprave koje su utvrdile autonomno u okviru koji je zadala Vlada Republike Hrvatske stope poreza na dohodak i od ukupno 556 lokalnih jedinica, dakle jedinica lokalne samouprave, 302 jedinice lokalne samouprave su imale prirez do sada, dakle do ukidanja. Od te 302 jedinice lokalne samouprave, njih 242 nisu odlučile povećati stopu poreza na dohodak na način da u potpunosti kompenziraju gubitak prireza. Dakle, preko 80% jedinica lokalne samouprave je odustalo u potpunosti od kompenzacije prireza ili je utvrdilo stope poreza na dohodak tako da je porezno opterećenje niže nego što je bilo ono porezno opterećenje sa prirezom. Mislim da su građani u tim jedinicama lokalne samouprave prepoznali i napore i odluke i gradskih vijeća i čelnika jedinica lokalne samouprave. Smatram da su to dugoročno dobre odluke, dugoročno dobri procesi i pokazalo se kako je ovaj iskorak u smislu povećanja autonomije jedinica lokalne samouprave ispravan put za daljnju lokalnu fiskalnu konsolidaciju, ali i za trajno smanjenje poreznog opterećenja na razinama jedinica lokalne samouprave. I ono što je posebno važno u kontekstu narativa koji je vladao medijskim prostorom kada smo najavljivali ove izmjene, a on je otprilike išao u smjeru da se radi o kvazi reformi, o preljevanju iz šupljega u prazno, o tome kako će upravo onu razinu poreznog opterećenja koju su jedinice lokalne samouprave imale prije ukidanja prireza, one kompenzirati povećanim stopama poreza na dohodak, kako su zapravo svi ti koji su takav narativ imali bili u krivu, pa su govorili da se radi o tome da nije šija nego vrat i slične epitete su davale ovom reformskom iskoraku. Sada su podaci konačno potvrdili kako je upravo suprotan trend i kako je većina, dakle preko 80%, ponavljam još jednom, jedinica lokalne samouprave koje su imale prirez, odlučilo uvesti stope poreza na dohodak na razinama koje jamče manje porezno opterećenje nego što je to bilo prije ove izmjene. Evo, znam da vas zanimaju i određeni brojevi, vi pretpostavljam znate da u smislu izračuna neto plaće kada se izračunavaju od bruto plaće ovise o osobnim okolnostima poreznih obveznika, dakle ovise ne samo o tome koliko je porezno opterećenje u pojedinoj jedinici lokalne samouprave, nego ovise i o broju uzdržavanih članova, ovise o tome dakle koliko ima djece, primjerice u kućanstvu. Ja vam mogu reći neke od tih brojeva, iako ćemo službenu statistiku u cijelosti pojasniti na poreznoj konferenciji koja će se održati na Ekonomskom fakultetu, čini mi se 19. siječnja. Tamo ćemo predstaviti i onaj portal porezne konkurentnosti koji sam najavio, koji će pokazati ne samo koliko je hrvatski porezni sustav konkurentan u odnosu na ostale države članice Europske unije, nego će imati jednu podkomponentu koja će biti vezana uz lokalnu poreznu konkurentnost, odnosno nacionalnu poreznu konkurentnost kada govorimo o konkurenciji između jedinica lokalne samouprave i tada ćemo pokazati i stope ostalih lokalnih poreza kako bi građani Republike Hrvatske mogli uspoređivati te stope, uspoređivati ta porezna opterećenja, ne samo u smislu njihove visine, nego i njihove strukture. Prije nego što kažem nekoliko brojeva koje sam evo jutros smo izvodili prije sjednice vlade, nadam se da su točni jer smo brzo radili ove izračune, da neće biti nekakvih grešaka, dosta je tih elemenata, a ono što nas posebno veseli je primijetiti kako je došlo i do promjene strukture poreznog opterećenja uslijed ovih izmjena, dakle uvođenjem, odnosno povećavanjem autonomije jedinica lokalne samouprave su lokalni čelnici pomnije odlučivali kako će struktura poreznog opterećenja u pojedinim jedinicama lokalne samouprave izgledati. To znači da su se u jednom velikom dijelu jedinica lokalne samouprave odlučili primjerice ne kompenzirati povećanjem stope poreza na dohodak gubitak prireza, ali su povećavali porezno opterećenje primjerice u okviru poreza na kuće za odmor ili paušalnog poreza u turizmu. Mi smo gledali preliminarno za sada samo podatke, nije bilo moguće u ovih 2 dana izračunati i prikazati sve, ponavljam još jednom, sve ćemo detaljno pojasniti na poreznoj konferenciji, ali ono što smo vidjeli da je jedan dio jedinica lokalne samouprave koji je imao utvrđenu primjerice stopu, odnosno onaj iznos paušala u turizmu na niskim razinama, dakle onim najnižim, da je povećao to i da je sada na tim najnižim razinama poreznog opterećenja manji broj jedinica lokalne samouprave nego što je to bilo prije ovih poreznih izmjena. Evo, u kontekstu plaće, naravno, ovisi to, ponavljam još jednom, o osobnim okolnostima poreznih obveznika i o jedinici lokalne samouprave u kojoj se oni nalaze. Ja ću vam izvući ovdje, odnosno nekoliko podataka prezentirati vezano uz grad Osijek i reći ću koji su elementi bili tu bitni za oporezivanje. Dakle, ovisi upravo o okolnostima u kojima se porezni obveznik nalazi. Dakle, ako govorimo o samcu koji ima dvoje uzdržavane djece i bruto plaću onu minimalno od 840 eura, povećanje je 34,5 eura mjesečno. Ako govorimo o obitelji, dakle o supružnicima sa dvoje djece, i ako svaki roditelj ima minimalnu plaću, tu 840 eura bruto, onda se radi o povećanju prihoda, odnosno dohotka kućanstva od 69 eura mjesečno, dakle cijeloga kućanstva, samo uslijed ovih poreznih izmjena. To iznosi 828 eura godišnje. Dakle, radi se o nemalom rasterećenju. Vi morate biti svjesni isto tako činjenice kako u Republici Hrvatskoj preko polovice građana ne plaća porez na dohodak. Dakle, njihova je porezna osnovica manja od iznosa osobnog odbitka. Dakle, od onih ljudi koji plaćaju porez na dohodak, taj porez na dohodak naravno ovisi o njihovoj bruto plaći, o visini bruto plaće, ali naravno da je iluzorno očekivati da će nekome rasti plaća uslijed poreznog rasterećenja 1000 eura. Dakle, ako je plaća cijela 1300 eura bruto. Ali od onog poreznog opterećenja koje je bilo do sada, možete vidjeti da se radi doista o značajnom rasterećenju u tim slučajevima. Ukoliko imamo situaciju, recimo, samca sa jednim djetetom i bruto plaćom 1300 eura, tu dolazi do povećanja od 22,57 eura. Samac koji ima jedno dijete i bruto plaću, opet tu najnižu od 840 eura, u tom slučaju taj samac ostvaruje uštedu uslijed poreznih izmjena 34,5 eura. Obitelj koja ima jedno dijete i svaki roditelj u toj obitelji ima primjerice 1300 eura bruto, imaju povećanje prihoda kućanstva 45 eura i 14 centi. Obitelj koja ima jedno dijete i svaki roditelj ima onu minimalnu plaću, 840 eura bruto, imaju povećanje prihoda kućanstva 69 eura mjesečno. Osoba koja je samac bez djece, a ima bruto plaću 1300 eura, ima povećanje 19,06 eura. Osoba koja je samac bez djece, 840 eura bruto plaća, povećanje je 37 eura i 9 centi. Obitelj koja je bez djece i svaki član obitelji, dakle supružnici, imaju plaću 1300 eura bruto, ostvarit će povećanje od 38,12 eura i obitelj bez djece, ukoliko svaki član obitelji, dakle supružnici, imaju plaću 840 eura bruto, minimalnu plaću, ostvarit će povećanje prihoda kućanstva 74,18 eura mjesečno. Evo, mislim da se radi o značajnim iznosima poreznog rasterećenja. Naravno da uvijek bruto plaća i neto plaća i porezno rasterećenje mogu biti još veći, ali podaci, ono što mi je posebno drago istaknuti, konačno sa sigurnošću, s obzirom da nisam htio sudjelovati u tim raspravama na način da dijelimo epitete ovim reformskim iskoracima prije nego što su podaci pristigli, možemo zaključiti kako se radi doista o snažnom i značajnom reformskom iskoraku i demantirati, ponavljam još jednom, sve one koji su govorili kako se radi o kvazi reformi ili preljevanju iz šupljega u prazno. Evo, hvala vam lijepo, toliko što se tiče poreza jedinica lokalne samouprave. Ako imate još neko pitanje,